15. Izbori u Velikoj Britaniji. Konzervativci bez većine. Izvor Al Jazeera Balkans. Premijerka Theresa May bori se da zadrži svoju poziciju budući da glasači na prijevremenim parlamentarnim izborima nisu osnažili njen mandat. Theresa May je to tražila kako bi vodila zemlju u razgovorima s Evropskom unijom oko Brexita, već je najvjerovatnije izgubiti parlamentarnu većinu koju je imala prije izbora. Bez jasnog pobjednika nakon izbora održanih u četvrtak, oslabljena May dala je naslutiti da će se boriti. Njen suparnik, vođa laburista Jeremy Corbyn, rekao je da ona treba odstupiti. Zauzeta 637 mjesta u parlamentu. Konzervativci su po dosadašnjim rezultatima osvojili 308 od 650 mjesta u parlamentu, dok su laburisti dobili 260 mjesta. Tako su se konzervativci pokazali kao najveća partija, ali bez sve ukupne većine. Pa do sada prebrojanim glasovima zauzeta su 637 mjesta u parlamentu. Neke ranije prognoze pokazale su da će konzervativci pobijediti sa 318 od 650 mjesta, 8 manje od većine, dok će Corbyn dobiti 267 mjesta. Postoji predviđana da će May dobiti između 315 i 325 mjesta. Za 10 dana počinju složeni razgovori o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije, a neizvjesno je ko će formirati vladu i odrediti smjer kojim bi se Brexit trebao odvijati. U ovom trenutku više od svega ova zemlja treba period stabilnosti, kazala je May nakon što je pobijedila u svojoj izbornoj jedinici. Corbyn, neka May ode. Ako konzervativna stranka osvoji najviše mjesta, a vjerovatno i većinu glasova, onda će nam biti obaveza osigurati taj period stabilnosti i to je upravo ono što ćemo i učiniti. Corbyn je nakon što je pobjedio u svojoj izbornoj jedinici kazao kako je pokušaj May da osvoji više mjesta u parlamentu na prijevremenim izborima bio opasan. Mandat koji je dobila su gubitak konzervativnih mjesta, gubitak glasova, podrške i povjerenja, rekao je. Mislim da je to dovoljno da ode, zapravo i napravi mjesta vladi koja će doista predstavljati sve ljude ove zemlje, dodao je Corbyn.